Na 470 metara nadmorske visine stotinama godina pisala se historija jajca. Ove zidine prvobitno su bile rimska stražarnica, s vremenom su postale tvrđava, a onda i dom posljednjeg bosanskog kralja. Za sigurno se zna da je boravio tu Stjepan Tomašević, posljednji bosanski kralj, koji je i pokopan u jajcu, dakle pokopan je ovdje nedaleko na brdu Podhum. Dakle, to je jedino mjesto u gradu gdje se ne vidi, znači, ova tvrđava. On je sakriven u brdo Podhum i to je svojevrstena kazna i poslije smrti. Dakle, sultan Mehmed II. Je dao pogubiti Stjepana Tomaševića i on je u biti dao mu i tu kaznu poslije smrti, da će tako biti vječno blizu tog svog grada, a nikad ga neće moći vidjeti. A oni koji dođu u jajce i žele vidjeti tvrđavu, prvo moraju proći pored čuvene Sahat kule, jedine kule kroz koju se može proći. Sagradile su je Osmanlije sa željom da se iz svakog dijela grada može očitati vrijeme. Na mjestu gdje je nekada bio sat, sada nema ništa. Kako smo saznali, sat su nepovrat odnijeli Austrugari. Da li postoji šansa da će se možda obnoviti i eventualno vratiti neki sat koji je možda bio sličan tom iz naše historije? Pa naravno. Jajce inače ima 26 nacionalnih spomenika. Mnogo toga je devastirano u prošlom ratu. Evo, kako vidite, i Austro-Ugarska je odnijela neke zanimljive predmete. Treba raditi na tome da ugradimo i sat na Sahat kulu, što da ne. Na ulazu u tvrđavu jedini je očuvani kameni simbol vladavine Kotromanića. Ulaz u nekoć kamenu prijestolnicu za turiste je prava atrakcija. Jedna od najposjećenijih spomenika u gradu Jajcu. Prošle godine je nekih 20.000 posjetioca posjetilo ovu tvrđavu. A u podnožju tvrđave je jedinstven spomenik katakombe. Moćni osnivač grada Jajca, Hrvoje Vukčić Hrvatinić, dao je da se ovo mjesto pripremi za njegov vječni počinak, no smrt je bila brža. Uprkos tome što nije sahranjen ovdje, ovo mjesto je dovršeno, a od tada predstavlja jedno od najmističnijih mjesta ovog grada, ali i svijeta.